Bojite se zaraze na ovom području ili ste općenito znali da ćete se odmah cijepiti? Općenito sam znala da ću se cijepiti. Dobro. Bojim se zaraze na ovom području. Kako je sve prošlo? Očekujete li dobar odaziv i stanovnika ovdje iz područja Petrinje? Pa očekujem. Nadam se da će ljudi prihvatiti to što je. Dobro. Izmjerili smo vam prije temperaturu, jesu. Tako? Pitali za alergije? Jesu. Sve su odradili. Sve po PS-u zdravstvenom. Vaše ime, prezime, koja ste služba samo, odakle ste? Služba smo državna intervencijska postroba, odjel civilna zaštita Rijeka, a moje ime i prezime Irena Živulović. Hvala vam lijepo. Molim. Ko je zapovjednik? Novi list, evo ga. Prvi čekaj u vojarku. Tu unutra, soba luči tu unutra. Tu unutra. Neću najmanje smetati. Ajde, dalje. Ne, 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 ne. Odite vi, odite meni. Sjeti ja, možete potpomeniti. Osam, nula, četiri, nula. 8, 7, 3. Dva, osam, Vaše ime, prezime? Ivan Rozantović. Gdje radite? Koja ste služba? Radim MUP, policijska postaja Glina. Član dobrovoljnog vatrogasnog društva Topsko, 9. Topsko. Kad ste čuli da će se cijepit hitne službe, ste li razmišljali, hoćete li? Nisam. Odmah sam znao da će se cijepiti i to je to. Mislite li da ovo dobar potez? Kažu ovdje će se zbog potencijalnog širenja epidemije, naravno nije. Pa je. Zašto? Točno, zbog grupe ljudi, zbog velike grupe ljudi, tako da zaraza je normalno da se lakše šire nego gdje prije. Kako je bila sad procedura? Jeste dobili neki papirić? Jesam, mjerili temperaturu, alergije, pitali i tako dalje. Kako je prošlo samo cijepljenje? Dobro, super. Kako gledate na to, Splitsko-dalmatinska županija odrekla se svog dijela cijepiva? Pa, solidarnost zbog ovih područja, tako da to je sasvim redno. Čini se dosta dobar odaziv ovdje u službama. Jeste iznenađeni s time? Pa, jesam. Zašto? Veći broj nego što sam očekivao. A što mislite, kakav će biti odaziv među ljudima koji su u kolektivnom smještaju? Pa, vjerujem da će biti polovičan, tako da, pričajući među ljudima, polovično je. Mnogi se ne žele cijepiti. Što bi im vi poručili? Pa da se cijepe svakako.